Pozdrav ekipa, danas pričamo o jednoj temi koja je onako uvijek aktualna, ali uvijek i nepoznanica. Danas pričamo po meni o mračnoj strani HNL-a, o suđenju. No neće to biti ona klasična priča koju možete svugdje slušati i sudac je pogriješio u toj minuti na ovoj i ovoj situaciji jer nije dosudio to i to. Nego ćemo pokušati malo dublje prokopati i vidjeti gdje je možda to problem u hrvatskom suđenju, te ima li možda nade kako da se to ispravi. Prije nego krenemo, bacite like i pretplatite se na kanal. Ajmo do 4000 pretplatnika, a do tada ajmo mi u video. Prije svega da se ne razumijemo krivo, ja nemam apsolutno ništa protiv nijednog od sudaca u HNL-u i protiv toga sam da im se vrijeđaju obitelji, da se vrijeđaju oni sami, da im se govore te riječi koje im se često govore, jer i oni su ljudi, a realno teško da neki sudac namjerno krade neku ekipu. Ok, znam već klasične priče, znam što već sad krećete pisati u komentare. O prošlosti jednostavno ne mislim pričati i nemam pojma šta se tad događalo. Jednostavno nogomet pratim zadnjih par godina, HNL konkretno intenzivnije zadnje 2-3 godine. I s ovim što je bilo prije se uopće ne mislim baviti, jer kao i uvijek kad radim video jednostavno ne želim pričati o nečem što ne znam, čisto zato da bi ispao pametan ili zato da bi dobio neki like, pretplatu, zato jer sam ja rekao ono što većina želi čuti. Nego ajmo mi sad na sadašnjost. Dakle, prije par dana postavio sam jednu anketu, odnosno jedan post na YouTube studiju gdje sam vas pitao kao kojih se sudačkih grešaka sjećate. I iskreno uopće mi nije bio cilj da vi kažete grešku, ja tu idem analizirati i sad da vas demantiram ili da vas potvrdim. Cilj mi je bio upravo suprotan, da vi napišete greške kojih se sjećate. To su sve opravdane greške, ali radi se o tome da se nije pisalo samo da se kralo Dinamo, da se samo kralo Hajduk, da se samo vuklo jednog, da se samo kralo drugog. Nego je upravo onako kako sam pretpostavio, bilo i svega. Kralo se i Hajduk, kralo se i Osijek, kralo se i Dinamo. Sudilo se i za Dinamo, i za Hajduk, i za Osijek. Sudilo se i za Istru kad se sjetimo prošle sezone protiv Belupa. Sudilo se i za Rijeku. Sudilo se i za Goricu, i za Lokomotivu, i za apsolutno sve. Poanta je u tome da se ne krade nekoga. Poanta je u tome da se ne gura nekoga. Barem ja vjerujem u to. Možda sam ja naivan, ali jednostavno drugačije mi nema smisla. I vjerujem u nesposobnost naših sudaca. Možda to malo ružno zvuči, ali bojim se da je tako. Također i ta nogometna pravila su tako definirana da unutar svakog pravila imaš prostora za manipulaciju, da će unutar svakog pravila biti amplituda između kriterija, između onog što je, što nije penal. I to će ovisiti od suca do suca. Ono što je nevjerojatno da se nakon VAR provjere neke stvari ne mogu ustanoviti. To je ono što ja stvarno ne mogu vjerovati. Bila je hrpa primjera ove sezone, bilo je i prošle sezone gdje je očito da nešto ne valja, gdje se desila ta jasna i očigledna pogreška, gdje VAR treba zvati suca, no eto, negdje je njima zapelo u komunikaciji, ovi se ili nisu javili ili sudac rekao nema šanse, ili sudac čak i išao pogledat snimku pa opet nije promijenio svoju odluku, tako da to je meni nevjerojatno da imaš pomoć tehnologije i da opet ne možeš donijeti dobru odluku. Razmišljao sam malo na sljedeći način. Mi smo talentiran narod, imamo ljude, imamo jako pametne ljude koji odlaze van, koji su onda vrhunski znanstvenici i šta već. Imamo odlične nogometaše koji su drugi, srebrni u Rusiji. Imamo i super rukometaše i super skijaše s obzirom na broj staza koje imamo u Hrvatskoj. Imamo odlične vaterpoliste. I da ne nabrajam sad dalje. Evo neki dan na HNS-ovoj stranici je objavljeno da su Hrvati sudili finale Futsalske lige prvaka. Ali zašto mi ne možemo imati talentirane i dobre suce? Ne kažem da su svi antitalenti, da su svi loši, ali generalno ako gledamo sliku sudaca u Hrvatskoj, to je jako, jako loše. Ajmo pogledati Sloveniju i Srbiju. Slovenac kad mi kažeš suca odmah mi padne na pamet Damir Skomina. Sad za ime nisam siguran, ali uglavnom Skomina mi padne na pamet i znam da on često sudi ligu prvaka, čak je i finale, ja mislim sudio je polufinale, to sam siguran. Ima i on grešaka i on griješi, ali Slovenci imaju suca koji je u vrhu europskih sudaca. Što se Srbije tiče, njihov sudac je sudio u četvrtfinalu Europske lige Eintracht protiv Barcelone. To sam onako, nisam uopće istraživao, to sam vidio podatak. I uopće ni ne mislim gledati sad koliko sudaca ima Srbija, koliko ima Slovenija po Europi i tako dalje i tako dalje. Evo u Srbiji znam da se često priča o suđenju, čim je neko iznenađenje kralo se. To baš često znam vidjeti. Ali eto i kod njih se priča da se krade pa opet imaju neke dobre suce. I opet mi se čini da suđenje nije toliko kritično kao kod nas. Iako kažem ne pratim ligu, ali opet mislim da bi ipak nešto više toga vidio da se jako loše sudi tamo. Ali eto, možete mi vi pratitelji iz Srbije potvrditi ili negirati me. Uglavnom, poanta je da se može imati dobre suce. Poanta je da Hrvatska vrlo vjerojatno ima i talentirane suce. Kao što imamo talentirane nogometaše, kao što imamo talentirane trenere, kao što imamo talentirane rukometaše, kao što imamo talentirane ljude u znanosti koji idu van. Ajmo onda vidjeti kako se postaje sudac i koji je to proces, možda će nam neke stvari biti jasnije. Dakle, taj pravilnik o suđenju kojeg možete naći na HNS-ovoj stranici ima 11 strana, ja ću izdvojiti samo ono što nam je bitno. Dakle, prvo što je bitno je da ispit za nogometnog suca može polagati osoba koja ima između 16 i 35 godina, te da ne smije početi suditi seniorske utakmice prije nego što navrši 18 godina.
Sam ispit sastoji se od teoretskog i praktičnog dijela. U teoretskom dijelu naravno ispituju se pravila nogometne igre, dok se u praktičnom dijelu odsudi jedna utakmica. I ono što nam je sad jako bitno je drugi stavak ovoga, a to je kategorizacija sudaca. Pa kaže da se suci dijele ovako: sudac prve skupine, sudac druge skupine, sudac treće skupine, sudac četvrte skupine i sudac pripravnik. I dolje je nešto s objašnjenjima tih pravila. Dakle, zvanje suca više skupine stječe se kvalitetnim suđenjem i brojem utakmica u svojstvu suca ili pomoćnog suca na utakmicama seniorskih momčadi. Sudac u pravilu može biti promaknut samo za jednu skupinu i može biti vraćen u niže bez ograničenja sukladno odluci KNS. Pa ajmo vidjeti nešto o napredovanju nogometnih sudaca, koliko to sve traje, pa ćemo vidjeti traje li to možda predugo pa nam onda možda fali sudaca zbog toga. Dakle, kaže ovako: napredovanje iz zvanja sudac pripravnik u zvanje nogometnog suca četvrte skupine reguliraju KNSŽ. Status nogometnog suca pripravnika ne traje manje od 6 mjeseci, a ni dulje od 1 godine. On se steče od dana položenog ispita, pa onda do napredovanja naravno. Onda kad sudac stekne status suca, onda postane sudac četvrte skupine te može suditi utakmice u nadležnosti županijskih nogometnih saveza i druge HNL žene. Za napredovanje u treću skupinu sudac mora ispuniti sljedeće uvjete: da je najmanje 3 natjecateljske godine sudio, odnosno pomoćno sudio utakmice u nadležnosti županijskog nogometnog saveza, da je uspješno sudio, odnosno pomoćno sudio najmanje 40 utakmica seniorskih momčadi iz točke 1 što dokazuje zapisnicima sa istih koje ovjerava nadležni ŽNS, i da ima pozitivno mišljenje mentorske komisije nadležne za tu skupinu sudaca. Dakle, minimalno 3 godine vi ste sudac u četvrtoj skupini. To ćemo dodatno zaokružiti onu jednu godinu pripravnika, imamo 4 godine za sad. Po stjecanju statusa sudac treće skupine može suditi u nadležnosti HNS-a, i to treću HNL i prvu HNL za žene. Za napredovanje u status sudac druge skupine, sudac mora ispuniti da je najmanje 2 natjecateljske godine sudio, odnosno pomoćno sudio utakmice u nadležnosti HNS-a, dakle treća HNL, da je uspješno sudio, odnosno pomoćno sudio najmanje 20 utakmica seniorskih momčadi iz točke 1 i opet naravno da ima pozitivno mišljenje mentorske komisije nadležne za tu skupinu sudaca. Dakle, već smo na oko 6 godina da bi došli do druge HNL. Po stjecanju statusa sudac druge skupine može suditi utakmice u nadležnosti HNS-a, druga HNL, prva Hrvatska nogometna liga žene i kup, ali može suditi i niže lige, odnosno niže stupnjeve natjecanja. Za napredovanje je potrebno da sudac najmanje 2 natjecateljske godine sudio, odnosno pomoćno sudio utakmice u nadležnosti HNS-a, dakle druga HNL. Opet treba uspješno imati odsuđeno najmanje 20 utakmica te pozitivno mišljenje mentorske komisije nadležne za tu skupinu sudaca. Dakle, tu smo na još 2 godine što nas ukupno vodi do 7,5 do 8 godina. Odnosno, vama 7,5 do 8 godina treba da dođete do razine da možete suditi prvu HNL. Znači, s tim statusom sudac prve skupine možete suditi apsolutno sve utakmice. I sad ima tu još dosta toga u pravilniku. Na primjer, ako još niste sudili u HNL-u, ne smijete biti stariji od 34 godine. Ako jeste, ne smijete biti stariji od 45 godina. Što bi automatski značilo da najkasnije u 26. vi smijete krenuti na ispit da bi vi zapravo stigli suditi u HNL-u, dakle jako rano trebate htjeti postati sudac. Također imate određene obveze, na primjer morate biti redoviti na nekim seminarima, morate prolaziti kroz neke testove kako znanja tako i tjelesne spreme i tako dalje, ima tu još i za međunarodne suce. Uglavnom ono što sam htio reći iz svega ovoga: u slučaju da sve položite iz prve, da sve prođete iz prve, vama će 8 godina trebati da postanete sudac. Plaće sudaca u nižim ligama stvarno su mizerne i s tim novcem koji dobijete po utakmici eventualno možete otići na pitu s ostalim sucima i to je to. Što se tiče zarade u drugoj HNL, glavni sudac zarađuje 1000 kuna po utakmici, pomoćnici 700, četvrti sudac 200, a kontrolor suđenja i delegat po 500 kuna. U drugoj ligi imate 30 kola i teško je očekivati da će neki sudac po sezoni imati više od 15-20 utakmica, dakle godišnje može zaraditi 15-20 tisuća kuna, što mu baš i nije dovoljno za život. Što se prve lige tiče, glavni sudac zarađuje 2800 kuna, pomoćni sudac zarađuje 1800 kuna, četvrti sudac zarađuje 700 kuna, VAR sudac zarađuje 1800 kuna, VAR asistent zarađuje 1200 kuna i kontrolor suđenja zarađuje 1100 kuna. S obzirom da sudaca u ligi ima dosta, a da je samo 5 utakmica po kolu, teško je očekivati da se od toga može živjeti, a i nema šanse da neki od sudac odsudi sve utakmice. Rekorder prošle sezone, ja mislim, je bio Bebek sa 20 utakmica, još je tu nakupio neke utakmice kao glavni VAR sudac, no od te hrvatske zarade teško je živjeti. Ali ti naši suci u pravilu nekad rade negdje vani da bi si zaradili za kruh. Na primjer, Ivan Bebek ima preko 20 zapravo utakmica u Saudijskoj Arabiji gdje su plaće stvarno ogromne,
Igor Pajić par puta je sudio u toj zemlji, Mario Zebec jednom je gostovao u Kuvajtu, Egiptu i Saudijskoj Arabiji, Tihomir Pejn bio je također u Kuvajtu, sudio i na Cipru, a Fran Jović sudio u Egiptu, ali i u Grčkoj. Tamo je zarada nešto veća, ali opet ne mogu oni tamo stalno suditi. Također zna se i koja zanimanja imaju pojedini suci, pa eto čitam vam ono što sam našao. Osječanin Batanić privatni je poduzetnik iz Osijeka, vlasnik hotela, kafe, bara, restorana i diskoteke u Osječkoj staroj gradskoj jezgri. Dakle, čovjek se ne može bazirati samo na suđenje, nego ima i druge stvari u životu. Te druge stvari mu naravno uzimaju vrijeme i tu kvaliteta suđenja nešto pada. Splićanin Duje Strukan, diplomirani inženjer elektrotehnike, radi u privatnoj firmi Kron, partneru Hrvatskog Telekoma. Ista stvar. Tihomir Pejn bio je djelatnik ugašenog Agrokora u Osijeku, Marin Vidolin ugostitelj iz Kanfanara, Mario Zebec zaposlen je u očevoj tvrtki Elektromehanika, Ivan Župan je bjelovarski odvjetnik. Dakle, da sažmem. Suci u Hrvatskoj nemaju fiksnu zaradu. Zarada po utakmici ovako sama za sebe izgleda pristojno, ali ti nemaš nikakvu garanciju za to. Te ta zarada baš i nije dovoljna za neki ugodan život, pogotovo ako suci sami sebi trebaju pokriti troškove putovanja i slično. Mnogima od njih, zapravo većini, suđenje je više hobi nego zanimanje, te se oni suđenju ne mogu posvetiti 100%. Ako se sjetite što smo rekli prije 4-5 minuta, sucima treba 8 godina da bi došli do prve lige gdje je zarada koliko toliko ok, ali i za to vrijeme oni moraju imati posao. I dok dođu u prvu ligu, teško će oni ostaviti taj posao ako nemaju garanciju od neke zarade od koje bi mogli zasigurno živjeti. U prijevodu, naši suci više sude iz hobija nego iz profesije, odnosno suđenje im nije profesija. Ne mislim uopće u ovom videu spominjati pojedinačno suce. I da, eto, nisam rekao, mislim Fran Jović je sudio, bio je 4. sudac u Europa ligi, ali to je 4. sudac. Ali da, i po Europi se zarađuju novci, ali naši suci ni tamo ne idu daleko i poanta je tada zapravo većina njih nema stalnu zaradu, odnosno stalni posao od suđenja. Je li to razlog svih grešaka i ajmo reći nesposobnosti? Pa nije. Nekad ostaje dojam da bi svi mi laici puno bolje odsudili neku utakmicu od sudaca. Da je lagano biti sudac? Ne, nije. No neke stvari i dalje ostaju neshvatljive. S druge strane, pitanje kako je strukano u VAR sobi, kad treba pogledati neku situaciju ili kad samo tamo sjedi, a na pameti su mu dva radnika kojima je možda trebao dati otkaz ili kojima je dao otkaz, što mu se vrti po glavi ili nešto, kako je Vidulinu kojem možda ugostiteljski objekt ne ide dobro, kako je Ivanu Županu koji je možda na sudu nešto zeznuo kao odvjetnik. Mi to jednostavno ne možemo znati, da im sigurno taj posao ne olakšava dok oni sude. Ali to su opet sve neke izlike i mislim da ako već sudiš i ako želiš biti u tom suđenju, da opet to trebaš pokušati staviti po strani. Jer ako si ti sudac, ti moraš biti spreman na to. Moraš biti spreman na pritisak, spreman na donošenje odluka i to onih važnih, onih koje će imati težinu. Također ne znam kako je u drugim državama, ali taj proces postanka suca stvarno traje dosta dugo. Ma vjerujem da zapravo nije niti puno drugačije u ostalim državama. Ali opet, prijatelju moj, ti u Engleskoj valjda nakon 4 godine sudiš u 5. ligi gdje imaš plaću kao u Hrvatskoj u 1. ligi. I suci od tad nadalje mogu postati profesionalci te u 1. ligu ulaze već kao zagrijani profesionalci. Ne želim ja braniti suca, ali želim vam predočiti neki drugi kontekst. Te pokazati da nije razlog u tome što neko namjerno krade, u tome što je netko nužno nesposoban. Također i taj sustav biranja sudaca možda bi i mogao biti bolji, možda imamo i talentiranije suce negdje dolje, ali šta će čovjek kad za 200 kuna sudi 4. ligu i odsudio premalo puta u sezoni i ne može dobiti promociju gore, jer mora raditi, nemam pojma, u dućanu i u subotu. S jedne strane da, kad vidimo kako naši suci sude, pomislimo da ne zaslužuju raditi niti toliko koliko dobiju. Ali s druge strane postavljam si objektivno pitanje kakva bi bila situacija da suci imaju zagarantiranu zaradu, odnosno da oni od tog suđenja mogu i živjeti. U tom slučaju oni bi se mogli koncentrirati samo na suđenje, u tom slučaju u glavi im ne bi bili oni drugi poslovi, u tom slučaju stigli bi i bolje analizirati klubove, pojedine igrače i njihovo ponašanje na terenu i eto, po meni u tom slučaju to bi bolje funkcioniralo. Ova plaća sudaca nije se mijenjala mislim dosta dugo, znam da od 2020. je ista, ali vrlo vjerojatno još duže. Vrlo vjerojatno se to jako dugo nije mijenjalo, a ovim novim TV pravima mislim da bi i suci mogli dobiti nešto veći komadić te plaće, pa ako vam nije jasno zašto to mislim, pa evo vam primjer zašto. Govorimo da nam liga napreduje u svim segmentima, a s druge strane imamo praktički amatere suce, odnosno one kojima to nije profesionalno zanimanje. Ako mislimo imati ozbiljnu ligu, moramo imati i profesionalne suce, odnosno one koji će se samo time baviti u životu. Ako netko nije za suca, nije. Moguće je da, opet kažem, nemamo dovoljno sposobne suce, ali opet, ako ćeš ti dati veću plaću sucima, više mladih će možda i htjeti postati suci, jer vjerujem da ima dosta njih koji su htjeli, pa su zbog premalih prihoda u tom poslu i odustali. To je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, nadam se da ste shvatili ono što sam htio reći, te mi pišite u komentare vaše mišljenje. Može li se na taj način popraviti suđenje, može li se većom plaćom sucima i poboljšati suđenje u HNL-u, ili su nam suci jednostavno nesposobni neovisno o plaći i neovisno o svemu.
Također kažem, vjerujem da nema namještanja utakmica, vjerujem da nema onog malo iza leđa podmićivanja. Možda sam naivan, ali mislim da je takav pristup jedini dobar za ovaj video, jer ako ima toga, to ja ne mogu spriječiti, niti mogu znati šta se dešava, niti išta, te onda jako teško možemo i nešto zaključiti. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal, mi se vidimo nekom drugom prilikom, a do tada lijep pozdrav. Say it in a song just to say it, man, I'm not that type of guy. Hit me on the cell, I just might bring you to the city. Say you home with stories you can never tell. I'm trying to break you out of your shell.